šta je to službena komemoracija? Kao predsjednik Hrvatske Republike, predsjednik hrvatskih građana i Hrvata sa svojih nekoliko suradnika. Tamo su ljudi s kojima ja ne želim biti u društvu, a nekoliko dana kasnije ću zajedno sa židovskom zajednicom na poziv gospodina Krausa sa židovima još jednom otići tamo, jer židovi su nakon Srba najveća žrtva, a po intencijama i kriminalnom naumu njihovog istrebljenja najveća žrtva. Koji tamo s kime ne želite biti u društvu? Niko iz vlade i ovog društva. Njima tamo nije mjesto. To su ljudi koji u jednom trenutku ohrabruju ustašluke, daju vjetar u leđa društvenom talogu, kao što je uskršnji Zekanović, onda se prave liberali. Dakle, sve da vas izlude. To rade bosanski Hrvatima. Sluđuju ih dvije godine. Budemo. Evo, stavili smo vas u strateški kompas. To je još jedno onih pametnih frazetina iz Europske unije, oksimoron koji je smislio neki seminarist, strateški kompas. Ono, kompas pa strateški. Wow. I Hrvati su unutra. Dobro, kako će sad u idući